Dobro večer svima. Ovako, vrlo često u zadnje vrijeme u vijestima, portalima i na različitim mjestima možemo čuti kako je znanost teška, kako je komplicirana, kako ljudi koji u tome rade uopće ništa ne razumiju. Onda nije problem ako vi razumijete to. Ali to nije istina. Ja stvarno vjerujem da to nije istina i da se sve u znanosti može objasniti doslovno u par riječi. Ajmo uzeti par primjera. Recimo, prva jednostavnost primjer. Teorija relativnosti. Teorija relativnosti doslovno kaže samo dvije stvari. Prva stvar, ne možete ići brže od brzine svjetlosti. I druga stvar, što brže idete, to je sve oko vas sporije. I to nisu sad nekakve čak ni velike brzine. Recimo, ako bi išli 1600 km na sat, toliko sateliti brzo idu, dođe do tog fenomena. To je recimo glavni razlog zašto mi na Zemlji moramo vrlo često sinkronizirati satove u satelitima sa našim satovima na Zemlji. Inače bi se dogodilo što više vremena prolazi, GPS uređaji bi postali sve neprecizni. E to je to. Evo uzmemo jedan drugi jednostavan primjer. Recimo, matematička teorija kaosa. Jednostavno. Šta ona kaže? Uzmemo neko mjerenje na samom početku i onda, ako malo pogriješimo na tom dijelu, kroz određeno vrijeme, 1, 2, 3 dana u kompleksnim sustavima, dobijemo drastično različite rezultate. Dobar primjer toga recimo je vremenska prognoza. To je glavni razlog zašto možete na vremenskoj prognozi s vremena na vrijeme čuti i očekujemo da će biti relativno sunčano sa posteplenom naoblakom i mjestimičnim pljuskovima. Jednostavno iz početnih vrijednosti s vremena na vrijeme se vrlo teško može dobiti točnu, preciznu zaključak svega toga. Evo, najjednostavniji primjer na kraju. Ovo je stvarno jednostavno. Kvantna mehanika. Kvantna mehanika se može svesti na doslovno par riječi. Ovako. Uzmemo jedan objekt. I sad maknemo sve oko tog objekta. Sve čestice, svu toplinu, svu energiju i ne gledamo direktno, zato što tako unosimo energiju, i onda taj objekt u svoja svojstva dobije svojstva vala. Vizualizacija toga je recimo da se nekakav objekt može vidjeti na 2 mjesta istovremeno ili 3 mjesta i ovako slično. Primjena toga je nešto što svi koristite svaki dan i glavni razlog je ovako. Ako znate to svojstvo, onda na jedan mali čip možete još više malih tranzistora staviti i vaše računalo postane sve brže i možete koristiti mobitele da gledate 1080 filmove. E sad, to je to. To su sve fundamentalne znanosti, fundamentalno otkriće 20. stoljeća. I što nam kažu? Prvo, što brže idemo, sve oko nas je sporije. Drugo, ako nešto previše planiramo u životu, velika šansa da će se to izjaloviti. I treće, kad nismo u društvu drugih ljudi koji nas pomno promatraju, ponašamo se malo drugačije nego što se inače ponašamo. Tako da, sljedeći put kad vam neko dođe i kaže to je komplicirano za objasniti, ne mogu se objasniti. Sjetite samo jedne stvari što je gospodin Einstein rekao. Ako nešto ne možeš jednostavno objasniti, onda ni sam o tome dovoljno ne znaš. Puno vam hvala.